dosta je teško kritizirati industriju koja nastoji prilagoditi prehranu kalorijskom unosu i izvoru masnoće. Jer oni se trude svojim postupkom znači ograničiti upravo ono što ne valja. Ja mislim da je potrebno možda reducirati ukupnu količinu mlijeka, mliječnih proizvoda, ali s obzirom da sam i sama čula da se tu radi o nekim kemijskim postupcima kojim se mlijeko tretira, ali vjerujem da su oni neškodljivi u cijelosti jer se ne bi se smjelo mlijeko koristiti kao takvo ako bi zaista bili problem. Jel? Ipak mi dnevno unosimo previše animalnih masnoća baš kroz mliječne proizvode. Tako da je vrlo važno da onda ukupna količina i sira i punomasnog mlijeka i jogurta ne bude previsoka.